ti radiš, pokrenuo si, radiš u juice baru, ljudi spavaju kod tebe, počeo si pisat na Facebooku o putovanjima i Tako. krenuo si putovati. Tako, krenuo sam putovati prvenstveno nešto kraće po Europi. Tjedan dana tu, mjesec dana po Europi, dva mjeseca u Španjolskoj, znači kad nisam imao ispite, ovaj, tad sam, i što se tiče posla u juice baru, je zapravo to je trajalo neki godinu dana, dana tako dakle, da tu sam krenuo putovati ta neka kraća putovanja, ne znam, prvo putovanje do Sofije, pa sam onda stopirao malo po Hrvatskoj kad sam imao godišnji odmor i slično. Ovaj, kasnije kad sam dao otkaz u Juice onda sam krenuo malo ozbiljnije putovati po Europi, po Španjolskoj, organizirao sam jednu autostop utrku od Zagreba do Istambula, gdje se prijavilo, ja mislim, 15 ljudi. Ovaj, tako da ono, što gradio to, što sam. Što to znači autostop uh, utrka? Pa samo sebi absolutno ništa. Ovaj, bila je fora što sam ja, kako sam pisao na toj svojoj Facebook stranici, Hrpu sam poruka dobio. Mislim, kad kažem Hrpu, najvratnije sedam ih je bilo tako nešto. A u to vrijeme je to bilo... <laughs> sedam je bilo... Sedam je res bilo... Respektavljavam broj. Bože, sedam ljudi zna ko sam i šta ja radim. Mm. Ovaj, tako da, počeli su mi pisati poruke kao ono joj, super mi je kako to radiš, ono ja... E, ili nikad se ne bi samo sudio na tako nešto, ili joj ja bi, ali nemam s kim, ili ja sam cura pa nije sigurno, joj ovo, joj ono. Ja sam rekao, gledajte ljudi, ok, nemam problema, ajde idem ja sa vama, idemo svi skupa i na taj način sam im nekako pružio priliku da, iako su sami htjeli ići, to jest ono, nisu htjeli sami, nisu imali s kim drugim zapravo, skupio sam tu ekipu preko Facebooka, doslovno smo se upoznali večer prije, Podijelili smo se u parove koje smo mijenjali između svakog grada. Ja sam mm. organizirao smještaj u, mislim da je bio Beograd, onda je bio, ne, bilo je Skopje, Tesaloniki, Ksanti i Istanbul. I mm. ono, između svakog grada smo mijenjali parove, izvlačili smo i šire, ali tako neke gluposti imali smo pravila, ono, ko, ne znam, prvi dođe na odredište, dobije tri boda, ko završi u nekom selu, spava u štale, neko dobije 20 bodova. E, ono, totalne gluposti smo radili da bude više smiješno, nego sad, ono, da to bude... To si ti smiješao ovaj koncept i, pa, i, i da gemi, sam... gamificirao putovanje. Mislim, mislim da sam ja sve to ovaj, smišljao. Davno je to bilo, ali možda sam imao pomoć od nekih, nekih prijatelja, poznanika, Simoš nešto. Tamo, dva, ko, kad si imao 26, 27 godina. Manje zapravo, to je 24-25. Dano, da da, je bilo. Da. Ovaj, tako da da, onda je sve, sve to ono lagano lagano išlo i onda sam čak sam i prve neke sponzore našao što je bilo super. Jer sam u isto vrijeme mogao putovati i otplaćivati svoja dugovanja iz prošlosti. Ne? I onda sam ono, kako sam dao zadnji ispit na fakultetu, rekao sam idem sad na malo duže, duže vremena, gledao sam to vrijeme onaj film. 500 days of summer i rekao ovo mi je super ideja za putovanje kao Slijediš e, sunce i to jest ljeto gdje god ideš Ali 500 dana mi je bilo premalo pa sam rekao idemo 1000 dana ljeta na putu oko svijeta to je bilo kao ime tog putovanja I jednostavno mislim to je bilo 2011 10 ili 11, 10, 9 2 11 krenuo na prema Beogradu, Ivanja Reka, još dok su bile bliže ove naputne kućice, prije nego što je Ikea bila. Ovaj, e, autostopom? Autostopom sam krenuo i da, prema Iskoku. para istopom. u džepu? Pa bilo je to nešto stvarno sitno. Ovaj. Mislim da mi je budžet na tom putovanju mi je bio nekih između 5 i 10 eura dnevno. Ovaj, ali to je obuhvaćalo sve, znači od vizi, hrane, pića, smještaja, ponekad sam morao i smještaj plaćati, naravno i prijevoz i slično. Par i avionski karata jer neke zemlje ne možeš baš preći autostopom i slično. u ovaj, jednom trenutku mi se brat ženio nakon skoro dvije godine putovanja, pa sam se vratio u Hrvatsku na par tjedana da prisustujem bratovom vjenčanju i slično. Ja, ja. Kako, Oni, su, mi... kako su te našli? Našli me... A, bio sam u Tanzaniji. Da, Tanzanija što je bilo super, dogovorio sam se pokojnog starog sam a, doveo u Keniju, jer njemu bila kao životna želja da je ode na safari. I kako sam imao te sponzorske neke novce, ono, Aha. rekao sam, ajde idemo, idem starog do fura ovaj kod sebe i ono, stari je došao u Keniju, na Nairobi, provjeli smo, ja mislim, dva tjedna zajedno i onda smo se skupa zapravo vratili Aha. u Zagreb. I ja sam poslije toga, ne znam, nastavio u Južnoj Americi neki skoro godinu dana. Stari je i... bio zadovoljan. Stari je bio prezadovoljan, to je do kraja života pričao. Ovaj, mu se želja, a? Pa da, kako je on bio sa i ratnicima i spavao a. u šatorima to, to mi je bilo... Bilo uh, bilo jako, jako lijepo iskustvo, tako da... A ovaj, dobro, i, a šta je onda, si dobio samo Facebook, e, poruku na Facebook, e, Burki, ženim se, vraćaj se. <laughs> U nalazi. principu da, mislim da je Skype bio i brat e, i tadašnja zaručnica, samo su valjda pokazali prste, nešto ovo, ono, ja rekao, a imao sam već plan ići preko Etiopije, Sudana, pa doći do Hrvatske auto stopom kroz Afriku, a možda je bolje da se to nije ovaj, ispunilo. <laughs> Uh, Tako da ono, to rekli su, ženimo se, ja rekao, dobro, doći ću da. i to je u principu... Samo dobro. da si se vratio i onda se, se vratio opet nazad gdje ste stao, jer... nije mi se više dalo biti u Africi, pa sam rekao, idem ja samo do Južne Amerike. Spočet kupio sam avio karter, više nisam htio plovit, uh, jer sam preplovio Indijski otvijan kad sam išao od Australije do Afrike. I to mi je bilo ono, ja ne želim više biti. Koliko je to trajalo? Uh, 45 dana, ali se nema, mjesec i pol. E, to je bilo baš zanimljivo, a? Bilo je užasno zanimljivo, sa naglaskom na užasno. Ovaj, mislim, nisam nikad plovio u životu, to je bila jedrilica od 13 metara, ako se ne varam. Bilo nas je četvrno na, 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 toj barci. To se isto ono, kako se to kaže, kad brod ustopaš? A to je boat hitchhiking zapravo. I ima, ima, jedna web stranica, nisam baš došao u luku i ono, digao e. palac. Ali postoje mi ono neki drugi način i mislim da se, sad se ne mogu sjetiti kako se zvala ta web stranica, uglavnom kapetani su znali tražit uh, kao nekog posadu da, Aha. da im pomognu sa tim ono, dužim prijelazcima oceana i slično. Ja sam naravno rekao, ja sam iz Hrvatske, imam jako puno iskustva u plovidbi. Rođen na mor. Da, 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 ono, trajekt od splita do brača, to mi je bilo plovidba uh, najveća u životu. Ali sam znao, ono, kad dođem na, na, brod, da me ne može izbaciti, Mislim šta on zna, jel ja imam iskustva, ili ne, realno. A i to, naučit ćeš nešto. Da, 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 naučio sam je jako puno. Bilo je, mislim, bilo je iskustvo, stvarno ono, poslije uvijek mogu reći, ono, preplovio sam Indijski ocean a, stopirajući brod. Ako ništa imam neku dobru, dobru priču. I znaš šta više nikad nećeš? Neću definitivno, nikad više, da. To je jedno životno iskustvo koje, eto, drago mi je da sam odradio, ali nikad ne bi ponovio.